Nakon prvog pokušaja medicinski potpomognute oplodnje uslijedilo je razočaranje. Kratko je trajalo jer je cilj kojem je težila bio neuporediv u odnosu na prvi neuspjeh. Drugi pokušaj značio ispunjenje najveće želje Anđića. Ljiljana je ostala u drugom stanju. Na svijet je donijela zdravu, danas četveromjesečnu Milicu. U svakom slučaju vrijedi se boriti, ne treba odustajati. Pogotovo ne, samo sjeti skrštenih ruku i možda će biti. Treba sve pokušati i boriti se. Nada je postojala uvijek i živiš da bi produžio svoju vrstu faktički ili potomak. Smisao života se svodi na to faktički. Što želite danas kad pogledate u Milicu? Pa želim još brata ili seku još najmanje, pa ćemo vidjeti ćemo kako će moći. Malo financijski isto poteškoće su, ali probat ćemo. Spasonosna van tjelesna oplodnja iziskuje veliko strpljenje bračnog para i najčešće kreditno zaduženje. Postupak van tjelesni kod nas košta od 4,5 do 6,5. Sve je to individualno od osobe do osobe. Jako skupo, ali mi imamo dvije od države, drugu smo dobili zahvaljujući predsjedniku Miloradu Dodiku. Za treći pokušaj imamo od opštine Prijedor 50%, 2500 maraka daju svakom bračnom paru za treći pokušaj. Pa ja se nadam da će i treći uskoro na državnom nivou to odobre i usvoje. Prijedorsko udruženje BB2 danas ima 30 članova, iako je broj porodica sa problemom steriliteta daleko veći. Ljiljana Anđić će im pomoći rukovodeći udruženjem, ali i primjerom da vrijedi truditi se i da je uspjeh izvjestan.